Ćao! Bilo da ste single, bilo da ste u odnosu koji želite nadograditi, podići na višu razinu ili preispitujete da li u njemu vrijedi ostati, predlažem vas da usvojite sada, odlučite, izaberete jednu jedinu samo od sljedećih nekoliko životnih vještina koje ću vam ponuditi i pretvorite je u svoju novu naviku. Ona će vam pomoći da od jednog pasivnog ponašanja krenete u dobru akciju, krenete biti asertivni i nešto konačno mijenjati, učiniti dobro za sebe. Prva opcija koju vam predlažem da uvježbate, odnosno da naučite riskirati. Što znači da ne čekate u odnosima da netko drugi pokrene neku akciju, nego da djelujete vi. Na primjer, imate dobar emocionalan i partnerski život, ali seksualni život vam je veliki izazov. Ne čekate da druga strana nešto poduzme, nego vi nešto pokrenete, nešto naučite, nešto novo savladate. Primjerice, javite se ovdje na besplatne konzultacije i možemo razgovarati o ovoj temi. Ispod videa će vam biti link. I vi pokrećete akciju. Kada naučite tako, osvijestite i savladate da to bude vaša navika, da vi preuzimate nešto, poduzimate akcije, osjećat ćete se samo pouzdanije, što daje znači puno veću šansu da akcije koje stvarate završe uspješno. Dakle, riskirajte, uvježbajte riskirati. Kada riskirate, vjerujete sebi, a to znači samopouzdanje. Druga stvar, fantastičan alat koji možete usvojiti kao svoju novu naviku je djelujte bez obzira na strah. Da, pošto kada osjećamo strah, mi zapravo strah ne osjećamo zbog nepobitnih činjenica. Strah osjećamo zbog misli koje mi mislimo o nečemu. Zbog misli, ne zbog činjenica. Što će reći da možete odlučiti djelovati unatoč strahu. A sve naše akcije, dakle, započinju ovdje. Našim mislima o nečemu. Osvijestite ovo, prihvatite i osvještavajte ovo na dnevnoj razini i kada osjetite strah, sjetite se da se radi o vašoj misli koju imate o tome nečemu, što vam je sad izazov i djelujte svejedno. Treća opcija koju vam nudim izuzetno je važna, izuzetno također, pazite, u svakom odnosu mi smo odgovorni 50-50, 50% druga strana, 50% vi, jel? Međutim, u svakom odnosu isto tako, vi ste sebi ili vi ste pred sobom sebi odgovorni 100%. Uvijek. Dakle, treća opcija koju nudim vam je preuzmite odgovornost za svoje akcije, za svoje postupke. Uvijek. Odmah kada preuzmete odgovornost napravili ste veliku promjenu. Zašto? Ja ne smatram i ne mislim i ne pokušavam vam reći da netko drugi vam nije učinio nešto nažao, da netko drugi vam nije nešto kriv. Ne. Kada preuzimate odgovornost, vi ne pristajete biti žrtva. Vi ste poduzeli akciju. Preuzeli ste odgovornost zbog te svoje odluke, da ste s nekim bili ili o čemu god da se radi. Čim ste preuzeli odgovornost, vi više niste u ulozi žrtve. Vi ste krenuli za ekspanziju. Dakle, uvijek, apsolutno uvijek, preuzmite odgovornost za svoje postupke. I još jedna vrlo važna stvar, molim vas duboko se nad ovim zamislite, najčešće niste niti svjesni koliko je ovo važno. Ako imate naviku osuđivati, prosuđivati druge ljude i uspoređivati se, to izgleda ovako. Čujete ili vidite nekoga ili nešto i pomislite, samo pomislite ili čak izgovorite, ma daj, što sad to njoj treba, još jedna veza u ovim godinama, sigurno će ova uspjeti kad ništa drugo do sad nije uspjelo.
Kada ste ovo pomislili ili izgovorili, vi ste rekli sljedeće. Ja bi ovo voljela, ali ja ne vjerujem da ja to mogu, da ja to zaslužujem. Mene je strah da ja to ne mogu. To je ono što ste u stvari rekli. I to je ono što vas drži na mjestu prikovane da se ne možete pomaknuti, ne možete biti asertivni, ne možete krenuti za nekakvim novim ljubavnim početkom. Dakle, pazite kako pričate sa sobom jer svaka vaša akcija započinje u vašim mislima. Kada je započela mislima ja ovo ne mogu ili ja se bojim da ovo ne mogu, vi ste sebe diskvalificirali prije nego što ste krenuli sa starta. Nemojte to više raditi. Želite li pričati o ovakvim temama ili sličnim temama sa mnom? Svaki pretplatnik ovog kanala ima jednom pravo na posve besplatne konzultacije u trajanju do 30 minuta. Možete mi se obratiti, pričajmo o najvažnijim stvarima u životu. Želim vam puno sreće, družimo se i vidimo se. Ćao!